Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu emisije Mlada Ura koja se snima u sklopu projekta Mladi u Hrvatskoj aktivni oko globalnih ciljeva održivog razvoja. Moje ime je Nikolina i ambasadorica sam ovog projekta za Vukovarsko-srijemsku županiju, a cilj kojemu sam se više posvetila jest četvrti, kvalitetno obrazovanje. Mladi često kažu da nisu financijski pismeni i da bi voljeli puno više znati o financijama. Doduše, to su naglasili i tijekom dijaloga Europske unije s mladima u Županji, iz kojeg su i proizašle ove teme. Upravo zato je naša današnja gošća predsjednica Štedopisa Marina Ralašić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Hvala vama. Možete li nam za početak reći što je financijska pismenost i zašto je ona toliko važna? Financijska pismenost je važna, isto kao što je važna matematička pismenost, literarna pismenost, informatička pismenost i to je u stvari kombinacija tri faktora. Znanja, dakle financijskih znanja, zatim financijskih vještina i financijskog ponašanja. Bez ta tri faktora, bez da razumijemo o čem se tu radi, ne možemo reći da smo financijski pismeni. Vi ste naglasili u uvodu da mladi bi željeli nešto o tome više naučiti. Mi to vidimo na svojim radionicama na terenu, kad oni shvate koliko u svakodnevnom životu svaki dan donose odluku o potrošnji i o štednji, koliko im je to važno za život. Evo sad ste sami spomenuli da vidite to i na terenu, pa možete li nam reći otprilike ako znate koliko su financijski pismeni mladi u Hrvatskoj? Što se tiče istraživanja financijske pismenosti, u Hrvatskoj postoje nekoliko. One ne targetiraju mlade. Kad kažemo mladi, mi radimo sa mladima od prvog razreda osnovne škole pa do prvog zaposlenja, do recimo 33 godine. Naime, postoje istraživanja OECD-a, postoje istraživanja Hrvatske narodne banke koja načelno govore da je financijska pismenost hrvatskih građana što se znanja tiče, ajmo reći, u redu, međutim što se tiče financijskih ponašanja i stavova da je jako loša. Šta to znači? To znači da građani više manje imaju tolika financijska znanja o razumijevanju recimo kredita, kreditnih kartica i sličnih financijskih instrumenta, međutim da je jako problematično kako se oni koriste, odnosno kako se ponašaju na terenu. Što to konkretno znači? To znači da mi znamo da ne bi smjeli trošiti više novaca nego što imamo, pa da nam se opet događa da uđemo u minus i da se malo, tako da kažem, zaigramo. Zato se vraćam na početak što sam rekla da je financijska pismenost kombinacija znanja, ponašanja i stavova o ispravnom korištenju novca. Možete li vam onda reći koji bi bili najbolji načini za poboljšati financijsku pismenost, pogotovo kod mladih? To kažem odgovorno, a to je uvođenje u nacionalni obrazovni sustav, znači kroz školu. Jedino na taj način, ako se sustavno mladi obrazuju tijekom školovanja, oni će steći financijska znanja, stavove i ponašanje. Obilježavanje financijskih događaja, kao što evo sad ulazimo u Europski tjedan novca. Dakle, obilježavanje takvih događanja poput Svjetskog dana štednje, kad se mi prisjećamo koja je uloga novca u našem životu, je dobro. Međutim, najvažnije je da u to bude uključen škola i nastavnici. Zato mi u Štedopisu od početka razvijamo obrazovne sadržaje usmjereni ka učenicima i stručnoj edukaciji nastavnika. I evo sa ponosom možemo reći da smo u zadnjih 4 godine jedini u Hrvatskoj pridonijeli tom sustavnom financijskom obrazovanju jer smo donirali preko 15.000 udžbenika financijske pismenosti za srednje škole. Održali smo preko 100 radionica sa nastavnicima o provođenju tih sadržaja u nastavi i
svjedočimo o tome koliko su nastavnici zahvalni, da ne kažem oduševljeni na takvom sadržaju, jer na našim radionicama uvijek kažu da smo barem mi to učili u školi. Dakle, financijska pismenost se može povećati kroz kvalitetan sadržaj i kroz rad u školama. Sve ovo drugo je samo nadogradnja. Zapravo ste se već dotaknuli mog idućeg pitanja. Htjela sam vas pitati što je štedopis, jer on jako puno doprinosi financijskoj pismenosti mladih u Hrvatskoj i što nudite zapravo mladima? Evo, Štedopis je neprofitna udruga koja je osnovana 2015. godine s ciljem povećanja financijske pismenosti građana, ali naročito mladih. Mi sve naše programe i djelovanje baziramo na dvije, ajmo tako reći, odluke vlade. Jedna je odluka o kurikulumu među predmetnih tema u obrazovni sustav kao što su građanski odgoj i obrazovanje, poduzetništvo, osobni razvoj i tako dalje. A drugo je nacionalni strateški okvir financijske pismenosti koje donosi vlada svakih 5 godina i Štedopis je dio radne skupine Ministarstva financija Republike Hrvatske koja je upravo evo sad donijela novi nacionalni strateški okvir financijske pismenosti u kojem su stvari definirane te polazišne točke i sudionici u tom procesu. Tamo se navodi da bi trebalo financijski opismenjavati od vrtićke dobi pa do starosti, dakle postoje nekoliko ciljnih skupina, ali evo mi Štedopis smo se, ajmo tako reći, specijalizirali za mlade. Kad kažem mlade, mislim na osnovne škole, srednje škole, a sa studentima radimo radionice, međutim sadržaje, udžbenike za njih ne pišemo posebno, već naš dio djelatnosti izdavaštva na našoj web stranici www.štedopis.hr su dostupni svi naši sadržaji, sve naše publikacije i udžbenici i online treninzi i tu zaista ima sadržaja koji su naravno besplatni, koji se mogu slobodno svi građani downloadirati, ali bi posebno naglasila taj udžbenik Moj novac, moja budućnost, koji je inicijalno pisan i jest za srednje škole, međutim pisan je na takav način i pokriva takve teme da taj udžbenik bi preporučila kao štivo i starijima. Evo, definitivno preporučam svima da ga pogledaju, da ga skine, ali i da mladi pogledaju tečajeve koji se nude jer su iznimno zanimljivi. Sad nekako da sumiramo sve ovo, što biste vi rekli? Koji su glavni pojmovi koji bi mladi trebali znati o financijama, a već znate praksom da nisu s njima upoznati? U svakom slučaju to je upravljanje svojim novcem, odnosno to je pojam osobnog proračuna. Osobni proračun nije ništa drugo nego praćenje svih naših troškova i prihoda tijekom određenog vremenskog razdoblja. Na našim radionicama mi se susrećemo s činjenicom da mladi, kad kažem mladi, ajmo se onda ograničiti na tineđere i na studente, čak i na mlade koji dobivaju prvu svoju plaću, da mladi uopće nemaju predođu koje one kategorije troška mjesečno imaju. Znači, mi im dajemo jedan alat koji se zove osobni proračun, gdje ih učimo na koji način popisivati sve svoje troškove i kako ih usklađivati sa svojim prihodima, te od kuda raditi prilagodbe, na koji način, a sve s ciljem da do kraja mjeseca se ne potroši više nego što se ima, odnosno da se potroši manje nego što imate kako bi bio moguć štediti. Štednja je druga kategorija, vrlo važna za mlade, pogotovo za mlade vaše dobi koji će vrlo brzo se osamostaliti ako već i nisu samostalni i osim što će sami određivati svoje
kategorije štednje i potrošnje, morat će planirati i svoje financijske ciljeve za budućnost. Kad kažem financijski cilj, znači rekli smo osobni proračun, rekli smo štednja i financijski ciljevi. Planiranje financijskih ciljeva nije tako jednostavno kao što se misli, već postoje određene tehnike na koji način vi možete osigurati sebe da ćete se držati onog što ste isplanirali. Dakle, to je isto jedan alat koji vam olakšava taj cijeli proces, tako da ne mislite stalno o tome, jesam li u okviru budžeta, hoću li ostvariti financijski cilj, jer mi svi znamo koliko puta u životu mi nešto isplaniramo, međutim, često se dogodi da ne ostvarimo naše ciljeve, ne samo financijske, samo zato što oni nisu dobro postavljeni. Dakle, rekla bih osobni proračun, štednja i financijski ciljevi da su to kategorije koje bi mladi trebali savladati i osim sadržaja koje sam navela, postoji i na YouTube kanalu, postoji štedopis, edukativni video programi. Svaki video traje oko 2,5-3 minute, jer to je ono maksimalna pažnja koju mladi danas mogu imati da ih se zainteresira za temu. Pa isto tako preporučam da se pogledaju ti naši edukativni filmići kao uvod u temu, jer onda svatko će shvatiti da su to teme i situacije s kojima se svi susrećemo i vidiš, možda bi mogla ili možda bi mogao naučiti i potruditi se imati bolju kvalitetu života. Jer u stvari bolja kvaliteta života je cilj i smisao naših aktivnosti, a ne samo da pod navodnicima maltretiramo mlade da nešto popisuju, da nešto vodi računa, da stalno razmišljaju ili imaju dovoljno novca, nemaju dovoljno novca, baš suprotno, da si olakšaju život, da znaju koji su im okviri i kuda idu, s čim idu i gdje žele stići. Definitivno, dragi mladi, nadam se da ste pažljivo slušali. Ja ću vam u komentare staviti link ovog videa, tako da ćete ih moći i sami pogledati. Hvala vama, Marina, puno i hvala svima nama koji nas gledate. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i edukativno. Ostale teme emisije Mlada Ura možete pogledati upravo na ovom YouTube kanalu, a više o samom projektu u sklopu kojeg i nastaje Mlada Ura možete saznati u opisu videa. Do gledanja!